Stalno nam nastješe na radio Sljemenu da će biti cijene kao u redu, ali ja u to ne vjerujem. Imam prijateljicu u Sloveniji, kad je došao euro, onda su otišle cijene u nebo. Ne? S jedne strane postoje i ti olakšavajući te okolnosti, a s druge strane ništa se neće bitno promijeniti. Jer ovi koji imaju, on će još više imati, a ovi koji nemaju, on će biti siromašniji. To je u tome cijela. Jer takav je sistem to, nema tu neke velike filozofije. Bilo je vrijeme da se i to desi, jer na kraju 10 godina je prošlo od kad smo ušli u Europsku uniju i mislim da to je bilo u planu. Prema tome, svi oni koji drugačije misle su definitivno u krivu, jer su svaka zemlja koja je ušla u Europsku uniju je uvela i euro. Mi smo to malo duže čekali, bit će sigurno velikih problema, jer će se biti će razlike u cijenama. Međutim, zbog Ukrajine i cijelog ovog rata i onako je cijela Europa u problemima, tako da će se to na nas odraziti kao i sve drugo.